Dobrodošli na YouTube kanal Gordana i Dražena. Uživajte u našem novom videu. Dobrodošli u naš novi video. Danas je 24.1. i slavi se spomendan Svetog Franje Saleškog. A sad ćete nešto čuti o njemu. Sveti Franjo Saleški, Frances de Sales, Torrens Glije, jugoistočna Francuska, 21. kolovoza 1567. u Lyonu je umro 28. prosinca 1622. godine. Ženevski biskup, crkveni naučitelj i katolički svetac. Radio je na povratku protestanata katolicizmu i bio je uspješan propovjednik. Poznat je po svojim teološkim spisima, osobito o temama duhovnog vodstva i duhovne formacije. Najvažnije djelo mu je Filoteja ili Uvod u pobožni život. Životopis. Rodio se 21. kolovoza 1567. u Južnoj Francuskoj, u bogatoj plemičkoj obitelji. Studirao je pravo, a zatim i teološke znanosti. Kasnije je zaređen za svećenika. Poslan je kao župnik u pokrajinu Šablé, južno od Ženovskog jezera, gdje je uznapredovao kalvinizam. Propovjedao je i gorljivo branio stavove katoličke vjere. Kao ženovski biskup uspio je vratiti u katoličanstvo desetke tisuća ljudi. Zbog svoje osobnosti, visoke naobrazbe i jednostavnog života prozvan je svecem džentlmenom. Umro je 28. prosinca u Lyonu, papa Aleksandar proglasio ga je blaženim 8. siječnja 1661. a 8. travnja 1665. i svetim papa Pio IX. ga je 1877. proglasio crkvenim naučiteljem. Zaštitnik je pisaca i novinara, gluhih osoba, odgojitelja i ispovjednika. Spomendan mu se slavi 24. siječnja. Evo, dragi moji, to bi bilo kratko to o svetom Franji Saleškom.